Hvaljeni su si Marija i Sveti Josip. Dobrodošli u prozor Svetog Josipa laudatu Televizije. Kroz Josipov prozor zavirujemo Josipovu kućicu i pronalazimo jednog Josipovog svećenika, ako ništa drugo zove se Josip. Josip Ivešić, zupnik dobrog pastira u Đakovu. Dobrodošao. Hvala lijepa, još bolje vas našao. Kako je nositi ime Josip sada u godini Svetog Josipa? <laughs> Vrlo ponosno i lijepo. Da pače, ja bih rekao da je meni uvijek to bila radost da imam zaštitnika upravo Svetoga Josipa, a sada u ovoj godini i osobito, jer nekako mi se čini da smo sad pozvani svi. Koji je dao ime Josip? Tata, mama, deda, baka? Pa roditelji, roditelji, roditelji moji. Mislim, nakon da je to bilo zajednički, naime, evo, mogu to spomenuti, ja imam puno vraćaj i sestara nas ima 11 rodjece, ja sam Pa osmi. malo ste jači od mene, nas je devetero, dobro <laughs> došli u klub. <laughs> dakle, ja sam osmi po redu. I tako, vjerujem da je negdje došao naredi Sveti Josip uh -huh. od svih imena. A moram sad, dakle, evo, evo vjerojatno se onda smo se i prokušili. naime, mi smo se neki dan susreli u prostorima Hrvatske bisne konferencije, nismo se čak niti poznavali, ja sam predložio, evo, drago mi je da Svećenik Josip je otvoren da se ne boji stati pred kamere i pričati, e, za razliku od nekih gdje možda malo treba i nagovarati, evo. Da. Pa iz... I ovo je jedan, jedna naša propovjedovnica o kojoj možemo propovijedati. Da pače, ja smatram da je to vrlo važno danas koristiti medije sve od interneta, preko televizije, preko radija, dakle svih mogućih medija da bismo evo, ljudima približili s jedne strane ono što je i najvažnije Isusa Krista, a onda da kako je u ovoj emisiji dragog nam Svetog Josipa. Nećemo sada povijezvanja, 11. Je djeca, da, to je vrlo da. zanimljivo, ali evo na kojim sve župama do sada, dakle već koliko 23 godine svećenik, to je, Tako je lijepo evo, iskustvo. je, Bio sam dakle, prvo kao župni vikar u župi svetoga Mihajla Arkanđela u Donjem Miholjcu. Tamo sam proveo tri godine ulazeći, rekli bismo, jeli, u službu i nekako život svećenika i župnika. Zatim sam bio imenovan župnikom u župi Svetoga Lovre u Baranjskom Petrovom selu u Baranji. To je bilo ono poslije ratno vrijeme, pa bilo je prilično izazovno, ali e, bilo je i kratko i slatko, rekao bi. Bilo mi je vrlo lijepo, ali evo, nakon tri godine nadbiskup, tada još bio je nadbiskup Marin, je nazvao i rekao, jedna nova služba, jedna nova župa, to je bila župa Svetoga Luke, evanđeliste u Josipovcu i Višnjevcu, pored Osijeka. Župa Svetog Luke u Josipovcu? Tako je, ali ima i župa Svetog Josipa. Tamo su dvije župe, Aha, dobro, dobro. jedna starija, <laughs> koja je župa Svetog Josipa, a onda jedna nova župa koja je osnovana između Josipovca i Višnjevca, župa Svetog Luke. I poslije toga, tamo sam proveo osam godina, i sada već deveta godina u župi dobroga pastira u Đakovu. Koliko je to do katedrale e, Đakovačke? Pa pješke 15 minuta. Znači to je... Otprilike 3, 3 nije km. centar samo, ali... Je, je. Grad, grad je. Grad. Da. E sad ovako, vjerojatno, jel u svim tim župama ima kip Svetog Josipa, odnosno župnim crkva? Moram biti iskren, u ovoj sadašnjoj župi nema. To ćemo drugi... popraviti, jel To ćemo popraviti, ali smo već krenuli tim putem. Uh -huh. Kako je sada ova godina Svetog Josipa, uveli smo svake srijede upravo pobožnost Božnu Svetom Josipu, što nije do sada u župi bilo. Bile su razne druge pobožnosti, uh -huh. kao što recimo devetnica Gospi Lurdsko i tako sada, da ne nabrajam druge koje da, imaju koje druge župe, ali, ali smo ovaj, evo, odlučili baš ove godine u dogovoru sa pastornim vijećem da svaku srijedu baš posebno gajmo po Božu svetome Josipu. E teško sad pitanje kako je to prihvaćeno jer nalazimo se u COVID vremenu kada je sve na neki način, ali unatoč ti e, korona ograničenjima... Prihvaćeno je. I to sam baš htio kazati, da sam to ja primijetio, da ipak tu srijedu dođe više ljudi nego u druge dane. Uh -huh. To je meni odmah znak dakle da su ljudi to prihvatili i drugo da su me znali neki priupitati kad smo tek krenuli s time, porukom ili ovako većasnije. Jel to sada svaku srijedu da znamo je li će večeras isto biti onda pretpostavljam da im je to bilo važno mm -hmm. jer su htjeli baš doći. Moram ja priznati da dok nisam došao za rektora nacionalnog svetišta mm -hmm. Svetog Josipa, naravno da sam znao ko je Sveti Josip, nisam baš previše nešto o njemu propovjedo govorio, ali došavši u nacionalno svetište, naravno se to nešto promijenilo zbog same naravi stvari, ali ono što sam otkrio, da je zapravo Sveti Josip u pobožnosti naših ljudi jako prisutan mm -hmm. i obzirom da ih osluškujem i da se susrećem s tim ljudima, jednostavno to na neki način sve više i više dolazi do izražaja. Pa evo, zanima me, je li to tako i u Đakovu i ovim našim slavonskim dijelima? Možda smo mi premalo, poglavito svećenici, o tome govorili, ali kad ljudi imaju prilike e, na neki način priznati ili prezentirati e, neki oblik svoje pobožnosti, da Josip je tu na vrlo visokom mjestu. To, to je moje saznanje. Pa, čini mi se da, da da, da ste tu pravo, zato što, kad e, pogledam, mi smo imali do sada razne druge pobožnosti, i nekako smo to htjeli ovaj da održimo ili neke nove da uvedemo recimo svakako da jedna od ono najsnažnijih i najnovijih po božnost božje milosrđu mm -hmm. međutim evo zanimljivo je primijetiti kažem uh, i ovo što, što ste spomenuli dakle da je malo koja crkva da nema kip svetoga Josipa ili sliku ili barem neko mjesto štovanja, vrlo često je to i, i oltar u konačnici moja župna crkva gdje sam se ja rodio, dakle i krstio, je crkva gdje se posebno štuje Sveti Josip. Pa možda je to da su to je, roditelji to je, bili na dahru daju pa, ime. Vrlo lako, vrlo lako. Jer župna crkva je Svetog Nikola, biskupa, ali se slavi i Sveti, Sveti Josip. Josip. E sad, evo, razgovaramo kao svećenici koji su evo, u pastoralu cijelo vrijeme. I je li papa pogodio kad je proglasio godinu Svetog Josipa i koliko je taj Sveti Josip aktualan sada ovo naše današnje vrijeme. On je tamo u onom svome pismu Patris Kordi naveo neke naznake, kaže da je bio inspiriran i ovim teškim stanjem, kada zapravo do izražaja dolazu ljudi iz sjene ili iz drugog plana koji zapravo jako brinu. On tu prvenstveno misli na bolestičko osoblje, odnosno osob, medicinsko osoblje, na ljude koji servisiraju sve te koji su u potrebi. Oni nisu na na svjet, pod svjetlama pozornice ali su zapravo jako važni da bi na neki način sada vidimo njihovu ulogu a to on zapravo mu je bio jedan od poticaja da nam Josipa prezentira kao onoga koji je veoma, veoma aktivan, da, a, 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 meni, aktualan. Meni je ovoga, bilo to mora biti iskreno jedno iznenađenje jer nekako nije Obično, kad papa proglašava neke godine, već se nešto događa, spominje, najavljuje ne, se, se, se neka klasina, uvijek nešto bude. Mm. Ovaj put je onako bilo na godina Svetog Josipa. Pa sam ja onako, meni je to osnovno bio potis da zapitam što mi sad trebamo, nešto trebamo učiniti. Jeli, ovaj, mm. i, I zašto je to u konačnici papa učinio? I onda nekako imajući upravo vid, u vidu ovaj, lik Svetoga Josipa, koji je bio tako negdje uvijek možemo slobno kazati u drugom planu, a opet uvijek tu. Čovjek iz drugog plana, ali jako važan. Da, da, da jako važan, baš mm. tako. Čini mi se da je to doista pun pogodak i da je to dobro da je papa to učinio i da na neki način ono što e, se već dalo prepoznati, da prepoznati u srcima naših vjernika, u njihovom svakodnevnom životu, u njihovoj pobožnosti, da sad mi samo možda još u crkvi nekako naglasimo ili damo malo više prostora tome. Dobro, a što onda vi kao svećenik, koji nosite Josipovo ime, prepoznajte ili koje odlike, ili koje biste istaknuli kod Svetog Josipa za ste malo i proučavali svog nebeskog zaštitnika. Pa, odnosno... Pretpostavljam da vam je taj Josip zaštitnik. Da, da, da je, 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 taj, taj. U stvari, ja ću biti iskren dok sam bio dijete, Možda je to ovako isto jedna zanimljivost. Nekad to prije je bilo u obiteljima. Rođendani se baš nisu ni slavili. Slavio se imendan. Uh -huh. A ja kao dijete nisam ni znao za nekog drugog Josipa osim svetog uh -huh. Josipa. Tek kasnije naravno kroz formaciju sjemenišnu, bogoslovsku i tako sam upoznao da postoji drugi nekakvi Josipi i sveci uh -huh. koji su dakle imali to ime. Uh, svakako dakle mi je sveti Josip bio i je zaštitnik i to mi je dan kad slavim svoj imendan. Ono što, što ja ovaj... Uh, Prepoznajem kod Svetoga Josipa je ta jedna, rekao bih, mudrost, jedna ovaj, spremnost da se strpljivo neke stvari odrade, da, da onako saslušam. Meni je to važno zato što sam ja onako dosta jedne naravi, kao bih rekao, brze. I onda ovaj, često puta nekad ni ne razmišljam onome što napravim, što kažem, a vidim da kod Svetog Josipa mogu naučiti upravo to kako je Sveti Josip onako dopustio da dragi bog mu progovori da možda neko vrijeme prođe da donese neke odluke nije ono rekli bismo reagirao na prvu ja to se najbolje vidi kada je zapravo zaštitio blažnu djevicu mariju dakle na prvi pogled bi rekli da je on pobjegao ja mislim da to neki krivo tumači ne radi se tu o nego baš poniznosti pred bogom po židovskom zakonu on je trebao nju prijaviti kaza za to je bilo kamenovanje marije trudna a on nije bio s njom sjećam ja se sa jednom tumačenja jednog bibličara ante Vučke čkovića koji je rekao jedino što je bio siguran da on nije bio s njom da, da. ja vjerujem da nije sumnja u njezinu nevjernost jer ona zračila svetošću a josip je isto tako ali bio svjetlo ali nije mogao tako znat. je ali s druge strane nije htio stvar uzeti u svoje ruke mm. nego se baš tu pokazuje jedna poniznost josipova koja onda na neki način tek tada na neki način kao da on biva ponizan otvara prostor da mu bog kaže gdje je prava istina a to je da je to djelo duha svetoga dakle moram reći da ja se sam tu nadahnjujem na, na tim josipom naravno i ono sve drugo da. ali dobro ja bih htio još spomenuti dakle osim te osobne e čitanosti, da tako kažem, Svetog Josipa, zaduženi ste i za ministrante na razini Hrvatske biskonferencije. Tako je, da, da. Dakle, mladiće koje treba odgajati. Tako. A Josip se hrvao tamo sa Isusom kojega je izgubio dok je bilo 12 <laughs> godina. A u tim godinama jesu nekako naši ministranti. Pa i tu da. možemo naći neku Povezni inspiraciju tekako, ili e, ka, kao da. jednog vođu da. Svetog da, Josipa. Da, da. Pa evo, ovaj, recimo, moja nekakva ideja je bila i više godina je i za nekakvim možda širim susretom naših ministranata, da ne kažem možda je to preidealno. Nacionalno idealno. svetište je Jedan, otvoreno. Na, e, hvala, to sam baš bio <laughs> Je Jedan nacionalni susret <laughs> da. ministranata. Dakako da će uvijek se naći oni koji će reći previše susreta, previše ovog previše onoga. Međutim, ovako nešto nije bilo i to bi bio, čini mi se, zanimljivo. Dok pojedini narodi imaju recimo nekakve nacionalne susrete ili barem susrete više biskupija i tako dalje, čini mi se da je to dobro. A meni osobno, u tome svemu pomaže i taj angažman i u Hrvatskoj biskoj konferenciji ali isto tako i u jednom međunarodnom savezu ministranata koji evo mogu kratko samo spomenuti okuplja negdje dvadesetak država, uglavnom su to države evropske, nešto ovaj dakle istočne Europe i otprilike u tom savezu se nalazi oko 50 članova. To su dakle predstavnici ili pojedini biskupi, ili biskupi konferencija. Imamo svake godine svoje redovne susrete na raznim stranama svijeta, gdje onda ovaj, evo, dogovaramo. Mogu, evo, nemamo baš puno da. vremena. Gdje smo mi što se tiče pastorala i količine i kvalitete ministranata u odnosu na evo te druge evropske zemlje? A moram biti iskren da je to kod nas još uvijek, hvala Bogu, jako dobro. Ono što ja mogu popratiti, naime, ono što je dobro, mi imamo doista još uvijek veliki broj ministranata, dok u nekim zemljama to je već pomalo teško, osobito kroz razne probleme kroz koje je crkva u tim zemljama i prolazila. Međutim, ono što je zanimljivo i što mislim da je isto tako dobro, da je kod nas taj pastoral ministranata nekako usko vezan uz pastoral duhovnih zvanja, što opet da kako je, možemo kazati, isto može se povezati sa Svetim Josipom, dok s druge strane u mnogim evropskim državama je to vezano uz laički pastoral, pastoral laičkih službi raznih i tako. I samo za kraj, je li da je lijepo častiti Svetog Josipa? Da, da pače. Ja sam to ovaj, evo nekako baš isto iskusio sada jer moram biti iskren. Mi nismo imali, da kad sam devetu godinu župnik u Dobrom pastiru, nismo imali nikakvu posebnu pobožnost ako izuzmemo one blagdane koji veće su sveti Josip Radnik i Josip Zarušen, Blažna djeca Marije. Druge nekakve pobožnosti nismo imali. Evo sad želimo pa, svaku godina, srijedu. Pa na svetog Josipa zasigurno da, će tu doprinjeti da. i što i na neki način dobivamo informaciju u svetištu koji želimo koordinirati. Imali smo, imali smo u planu da i to spomenem hodočasti tu svetište kao župa ali je malo nas Pa ja na mislim da će korona ali... se do kraja da. godine Svetog Josipa da. smiri, da će to biti moguće, Sigurno. tako da ste dobro došli. Hvala. Rečasni Josipe, hvala vam lijepa na ovom kratkom, ali u istinu vedrom svjedočenju o e, nošenju života pod imenom Svetog Josipa. Hvala i hvala. Vjerujem da ste, dragi gledatelji, dobili poticaja kako je lijepo biti pod Josipovom zaštitom, pa ga se ne bojite, nego baš suprotno utječite mu se u svojim svakodnevnim molitvama. Hvala Jenisu si Marija i Sveti Josip.